Riznica Božjih obećanja 15. kolovoza Ime koje garantujem tekst I šta god zaištete u Oca u ime moje ono ću vam učiniti da se proslavi Otac u sinu Ivan 14 redak 13. Komentar nije svaki vjernik još uvijek naučio da se moli u Kristovo ime. Da moli ne samo za njegove ciljeve, već u njegovo ime. Kao neko ko je ovlašćen od njega, je visoki poredak u molitvi. Ne usuđujemo se da tražimo bilo šta u to blagoslovljeno ime jer bi to bilo njegovo bijedno skvrnavljenje. Već kada je molba tako jasno i ispravna da se mi usuđujemo da pored nje postavimo Isusovo ime, onda ona mora biti odobrena. Molitva će utoliko sigurnije biti uslišena, jer je to na očevu slavu kroz sina. Ona veliča njegovu istinu, njegovu vjernost, njegovu snagu, njegovu milost. Uslišavanje molitve koja se prinosi u Isusovo ime otkriva očevu ljubav prema njemu i očevu čast koju je postavio na njega. Slava Isusova i očeva su tako sjedinjene zajedno da milost koja uveličava jednoga uveličava i drugoga potok je postao poznat po izdašnosti njegovog izvora a izvor dobija poštovanje kroz potok kroz koji otiče ako bi odgovor na naše molitve osramotio našeg gospodina ne bismo se molili ali s obzirom da se na ovaj način on proslavlja, mi ćemo se moliti bez prestanka u to drago ime u kojem Bog i njegov narod imaju radosno zajedništvo.